GP Krk je kroz 6 desetljeća postojanja izrastao u jednu od najznačajnijih hrvatskih građevinskih tvrtki. 1956. godine osnovano je prvo graditeljsko poduzeće Progres. Odmah iza toga, negdje 1963. godine, osnovano je poduzeće Putevi i luke za izgradnju i održavanje luka i cesta na narasle potrebe otoka, na prometu koji je rastao i na neki način iziskivao nov pristup i gradnji cesta. Od ova dva poslovna subjekta, dva građevinska poduzeća, osnovano je novo, ono koje danas djeluje, a to je građevinsko poduzeće Krk. U hirovitim vremenima u gospodarstvu ono što je neupitno jest kvaliteta GP Krka. I to kako u tehničko-tehnološkom segmentu, tako i u onom mnogo važnijem, ljudskim resursima. Konstanta je ulaganje u ljude, ulaganje u razvoj, ulaganje u tehnologiju, ulaganje u opremu, da bi čim kompetentnije i čim bolje mogli odgovoriti zahtjevima tržišta. U Primorsko-goranskoj županiji spada u red najvećih poduzeća, a k tome iz godine u godinu povećava broj djelatnika i stvara sve veći prihod na dobrobit zaposlenika, ali i šire društvene zajednice. U složenom rastu i razvoju grada i otoka Krka, GP Krk je definitivno tvrtka koja je ostavila veliki trag u razvoju grada. S graditeljskim iskustvom, sa oblikovanjem grada, sa velikim brojem studenata i učenika koji su izabrali građevinsku struku upravo zbog toga što im je GP Krk ponudio stipendiju i posao na vlastitom otoku. Kvalitetna radna snaga i veliki broj visoko obrazovanih stručnjaka jamstvo su da GP Krk može realizirati i najzahtjevnije poslove. Osvrnemo li se na visokogradnju, bez pretjerivanja možemo ustvrditi kako su krčki graditelji ostavili neizbrisiv trag u novijoj povijesti Rijeke i šire regije. Kao gradonačelnik Rijeke imao sam priliku sudjelovati u realizaciji brojnih projekata. Međutim, da bi ti projekti postali stvarnost, uvijek je potrebno imati dobrog i pouzdanog partnera. A upravo jedan takav dobar, pouzdan partner je GP Krk, sa kojim smo uspjeli realizirati izuzetno veliki broj projekata na području grada Rijeke, od dvorane Zamet, bazena Kantrida do brojnih cesta u širem riječkom području, a i naravno nekih drugih objekata. Dokaz tome su sve one iznimno izazovne građevine koje su trajni zapis u vremenu, od sakralnih do sportskih, čime se svojom kvalitetom ispisuju ponajljepše stranice gradova u kojima se 6 desetljeća stvaraju trajne vrijednosti. Takva prošlost na ponos i stalni rast kroz 60 godina. Obavezujući su ritam i za budućnost. Danas smo ušli u jedno svoje najzrelije razdoblje našeg razvoja, gdje naša sposobnost dobiva potvrdu na tržištu gotovo svaki dan. Izlazak na međunarodno tržište donosi ulazak na listu ozbiljnih građevinskih kompanija. Urbana infrastruktura nezamisliva je bez modernih prometnica, a gotovo da nema nove ili rekonstruirane ceste u krugu od 100 kilometara oko Rijeke koja nije dijelo graditelja GP Krka. Tu su i nebrojeni kilometri vodovoda, kanalizacije i plinovoda, kao i pročistači i pumpne stanice, luke i pristaništa. Dakle, upravo ljudski resursi i ta tehnologija i oprema koju posjedujemo čine nas sposobnim da obavimo danas svaki nam povjereni zadatak. GP Grupa danas posjeduje gotovo 500 građevinskih strojeva i vozila i 10-ak stacionarnih postrojenja i pogona. Zaokružen proizvodni proces od vlastite proizvodnje kamenih agregata, betona i asfaltnih mješavina do njihove ugradnje na gradilištima i u pogonu za proizvodnju montažnih konstrukcija, jedna je od značajnih prednosti poduzeća koja omogućuje stabilnost i samostalnost u poslovanju, što je od iznimne važnosti za uspješnu realizaciju ugovornih radova, posebice za ispunjenje preuzetih rokova. Sve to neizostavno prati stalno educiranje stručnog kadra i kontinuirano ulaganje u nove tehnologije i opremu. Uspješnima budućnost,
počinje na način da oni toga i nisu svjesni. Uspješni naprosto rade i prelaze s posla na posao. Čovjek, ruki, delo. Za sva vremena, meridijane i paralele.